mladi hrvatski reprezentativac i trenutni vezni igrač Intera iz Milana, domaći dečko Marcelo Brozović, iskoristio je slobodno vrijeme i vratio se za praznike tamo gdje je najljepše, doma, u rodnom Uokuje. Pa ja sigurno da mi je najljepše uvijek kad se vratim ovdje, svi prijatelji me čekaju i uvijek se družim sa njima po cijele dane, skoro me doma ni nema nikad i mama je nekad i tužna, ali eto šta ću. Uvijek kad se vrati, Marcelo rado prisustvuje domaćim sportskim događanjima kao što su HVIDRIN turnir Alpas i ostali dječji turniri. Ništa ne propuštam, volim otići ovako pogledati manji turniri sa djecom i to mi stvarno žiti. U Hrvatskoj će biti 6 dana, nakon čega leti za Dohu na pripreme. Božićne blagdane provešće u krugu obitelji i prijatelja. Brozović je i komentirao kako je ovo bila jedna dobra nogometna polusezona, a najavio je i Euro 2016. Pa, sigurno teška skupina, odlična ekipa, ali sve vole igrati ono što nama paše. Nije neka, nisu neke ratničke ekipe i mislim da možemo stvarno daleko. U ovo blagdansko vrijeme čestitkama se pridružio i sam Marcelo. Čestitam vam, sretan Božić i sretan novu godinu i sve najbolje 2016.